Dragi gledatelji, dobrodošli nazad u Zapadnu stranu. Bliži nam se 9. mjesec, pa tako i nove predstave u sezoni 2019-2020 u Teatru Naranča. Kako se zgrada Dječjeg kulturnog centra obnavlja, posjetili smo vrijedne Naranče na novim privremenim lokacijama. Zapravo pred nama je jedna, reći ću, pomalo i neizvjesna kazališna sezona, zato što i nas čeka puno nepoznanica. Kao što vjerujem i vaši gledatelji znaju, zgrada u kojoj inače Teatar Naranča održava svoje predstave ide u obnovu, tako da eto, nadamo se da ćemo onu iduću kazališnu sezonu dočekati u jednom novom sjaju i da će napokon naši gledatelji, oni koji su imali dosta primjedbi na tvrdoću stolica i na možda i malo prostora u gledalištu za noge, se sada puno ugodnije osjećati i moći još više uživati u našim predstavama. Međutim, da bi do toga došlo, eto, nas čeka jedna sezona u kojoj nismo na svojoj lokaciji, a da ne budemo beskućnici, pobrinuli su se grad Pula i zajednica Talijana Pula, kojima ovim putem zahvaljujem. I isto tako molim gledatelje za strpljenje tokom ove sezone, da pomno prate naš web sajt i pomno prate informacije o tome gdje će se naše predstave događati i za malo razumijevanja ukoliko bude bilo nekakvih problema, jer kažem, čeka nas pomalo neizvjesna sezona, rasuti smo po cijelom gradu, ali vjerujem da ćemo to izgurati sve do kraja kako bismo na onu iduću jesen mogli krenuti u novom prostoru, sa novom energijom, novim snagama i puno ugodnim uvjetima. Nalazimo se upravo u Čirkolu, novoj predivnoj terasi, pa pretpostavljam da je jedna od lokacija upravo ova. Je, dakle, ovo je lokacija gdje ćemo većinu predstava igrati, dakle u zajednici Talijana, odnosno Čirkolu, gdje će naš redoviti vikend program se održavati i gdje će zapravo naši gledatelji moći gledati one veće i poznatije naslove. No isto tako bit ćemo puno više u gostima što po školama, što po vrtićima i nadamo se da će nam oni otvoriti svoja vrata kako bismo mogli djeci ponuditi naš sadržaj. Dramski studio, da li će biti ove godine, s obzirom da ipak je mala promjena u prostoru, jeste li to dobili soluciju? Je, dramski studio se odvija i dramski studio nastavlja sa svojim radom, međutim, kao što sam rekao prije, kako smo dosta dislocirani po različitim lokacijama, ove godine će nastava dramskog studija odvijati se u Šijani, u poznatije građanima kao zgrada Italuniona, blizu autobusnog kolodvora. Tako da, eto, svi zainteresirani mogu se javiti na naš broj telefona ili putem maila i dobiti više informacija kako bi se mogli upisati. Teatar Naranča je aktivan na društvenim mrežama, pa pretpostavljam da će se sve informacije moći tamo dobiti. Pa da, trudimo se stvarno biti dostupni sa informacijama na sve moguće načine, posebno u ovo digitalno doba gdje informacije najbrže putuju preko društvenih mreža, pa tako na našoj Facebook i na našoj Instagram stranici moći ćete pronaći sve informacije koje su potrebne. Evo, iako je puno toga neizvjesno, možemo li saznati neke od naslova koje ćete nam možda ove godine staviti na scenu? Ima li povrataka, novosti? Ima povrataka, ima naravno puno novosti. Sezonu ćemo otvoriti uskoro, dakle 21.9. sa predstavom Prometna džungla. To je jedna edukativna predstava, prvenstveno namijenjena onim najmanjima kako bi se sigurnije kretali u prometu i kako bi ponajviše prvašići koji možda prvi put kreću sami u školu i kreću na jedan taj neizvjesni put od kuće do škole i kroz predstavu dobili dodatno neke informacije o tome kako sigurno doći do škole. Posebno zanimljiva mogla bi biti predstava Božićni kolačići bake mraze za koju tekst piše Dora Del Bianco. Tako da vjerujem da će se naći za svakog po nešto na našem programu i da će svako naći nešto što ga zanima. A onda poslije nove godine, prilike u veljači ili ožujku, ponovo postavljamo na scenu jednu od naših prvih predstava, to su Ivica i Marica. Kao što smo doznali od Majkla Mikolića, Dramski studio Teatra Naranča održat će svoje sate na adresi Trg Prve Istarske brigade. Tamo su upravo u tijeku probe za novu predstavu koja nas očekuje 9. mjeseca. Jedna od voditeljica dramskog studija, diplomirana glumica i lutkarica Katja Rabar i vrijedni glumci su nas ugostili u novom prostoru.
Tako, evo, više manje si sve rekla i objasnila. Upravo ovdje, evo, Italunion, tako popularnog naziva, tu se nalazimo na drugom katu u jednoj lijepoj prostoriji, imamo i gledalo, ko baletna, sad ćemo moći raditi malo više pokreta na moju radost i tu ćemo zapravo održavati sve naše dramske skupine, znači od onih najmlađih, početka osnovne škole, pa sve do i srednje škole. Kako se mogu svi zainteresirani javiti u Teatar Naranča, koja je procedura, kako ih onda dijelite, kako su grupe podijeljene? Evo sad ću objasniti. Znači, prošle godine smo nekako preskočili to zbog toga što smo imali već dovoljno i naših dramaca, ali ove godine baš zbog promjene lokacije odlučili smo opet uvesti te otvorene vrata, odnosno dan otvorenih vrata. Ove godine to će biti 11. rujan, znači nakon što počne škola da se svi prvo pripreme na to, a onda da se mogu i priključiti nama. To ćemo naravno držati u Italuniju, u zgradi u našoj prostoriji na drugom katu, od 5, znači od 17 sati pa sve do 20 sati. Svi koji žele nešto pitati, slobodno neka dođu, neka se raspitaju, ne mora se ništa ni prijaviti, ni upisati još. Znači samo one koje možda željan neke informacije, da vidi kako to izgleda. Imamo puno onih koji dođu, prođu, nisu sigurni možda da li je to za njih. To je svakako trenutak da dođu sa svojim roditeljima, da se raspitaju. Malo ćemo im objasniti kako mi to raspodijelimo, ko će ih voditi. Pa tako imamo podijeljene, znači, od prvih razreda sa Martinom Jakovčić, profesoricom, inače učiteljicom. Ona vodi već dugo godina te najmanje i dobro to radi, tako da smo to nekako ostavili i predali njoj. To je Martina. Onda nakon toga starija grupa od 5. razreda do 8. razreda osnovne škole, to će biti Sara. Znači sad smo napravili malu promjenu. Ove starije dramce Sara je prepustila meni, pa ću se ja probati okušati u tome, a mlađi dramci, novi ovi, će, njih će Sara malo utegnuti, malo disciplinirati jer im to treba. Nakon toga tu je i Michael Mikolić sa srednjoškolskom skupinom, koji se uvijek, to je još dogovori, znači po terminu, ali iako smo mi odredili dogovore, znači kada će biti koja skupina, sve se može i prilagoditi, znači doći, raspitati se i saznati što ih zanima. Kako su koncipirane dramske, što se na njima radi? Pa znači, mi imamo program koji smo napravili, znači tu se uvijek bazira da je to gluma, govor, pokret, glas. Svaki voditelj naravno prilagodi se skupini. Sigurno su vježbe za prvašiće različite od, ne znam, srednje škole i tu se nekako na prvom tom satu će se vidjeti drugom koja je to skupina, koje su njihove potrebe. Recimo, evo, meni je sad super prilika, mogu pričati za svoju grupu, novu, super prilika da kroz ovu predstavu, kroz rad sad vidim možda koji su neki nedostaci, što njima treba sad i na tome ćemo se fokusirati. Naravno da se tu kod starih radi više na glasu, više na artikulaciji, na govoru. Kod manjih to su one možda osnove glume, znači ne pokazivati leđa guzu publici, pričati da te svi čuju malo glasnije i tako. Evo, spomenula si predstavu, pa da doznamo o čemu je riječ, bili smo na probama. Što smo to imali prilike vidjeti među prvima? Da, među prvima, to su počeci, znači pred tjedan dana počeli smo s probama predstave Prometna džungla. Kao što naziv kaže, riječ je o prometnoj predstavi. Cilj nam je prvašiće i skupine vrtiške dobi naučiti pravilno sudjelovanje u prometu. To je izrazito bitno u suradnji čak sa policijom, sa policijskom upravom Istarskom. Smo razgovarali, evo ja sam išla na neke sastanke, dogovore vezano za tekst kako bi što bliže se približili i objasnili ono što upravo policija u školi drži predavanje i priča. Tu se moram zahvaliti i Nataši Vitasović, glasnogovornici policijske uprave, i Mariju Novačkom iz Prometa koji me saslušao i sa svim mojim idejama i pokušao sklopiti ono realno policijsko, ono nerealno kazališno. Tako da mislim da smo napravili jednu dobru kombinaciju, jedan spoj, tako je nastao tekst. I ono što je meni posebno bitno da je to nekako pjevno sa puno pjesmica, jer mislim da upravo u toj dobi djeca najlakše tako uče. To je jedan medij gdje im nekako pjesmica dobro ostane u uhu, gdje će oni to zapamtiti i možda jednog dana kad stvarno budu išli od kuće do škole sami, te pjesmice ponesu sa sobom i uspiju riješiti neke prometne situacije. Najčešće znamo kako policajci dolaze u škole, kako ih oni educiraju o tome kako se pravilno ponašati u prometu, ali možemo li reći da to je možda modernoj generaciji malo dosta nadnjikavo? Pa moram priznati da se čak tu, evo, i policija složila sa mnom, da je to dosta, znači oni su dosta ograničeni, imaju, ne znam, 20 minuta i oni moraju puno toga
izrecitira, čak bi ja rekla. Da, to zna biti dosadno, pa i policajcima, možda i učiteljicama i učenicima. Upravo zato kazalište i predstava jedan super medij gdje ih možemo sve to približiti. Zato kažem, puno pjesmice, puno dinamičnosti, znači veselja, rekvizite. To je ono bitno. Ne znam, kad sam došla na razgovor sa gospodinom Novačkom, sam pitala, imate li neku rekvizitu da pokazujete djeci kako to izgleda, kako to... On kaže, pa ne, mi pričamo. Recimo, to je ono što po meni treba, znači vizualizacija. Klinci će vidjeti, aha, to je zebra, to je kolnik, to je nogostup i tako će naučiti kad odu stvarno na ulicu, na cestu, vidjet će to, prepoznat će i ostaće im u glavi, valjda. Je li to možda bila nekako baza za priču koju imamo prilike vidjeti od 9. mjeseca? Vidjeli smo gospodina Vladu koji se našao u jednom problemu, kako prezentirati klincima? Upravo to. Zapravo ideja za tekst je nastala nekako i u suradnji sa Michaelom, ali je nekako i realna, jer znam da u policiji prošle godine su imali baš taj problem da im je čovjek koji je to radio odlazi u mirovinu. I evo, tu smo to ubacili u predstavu, znači isto jedan kolega policajac ode u mirovinu i naš policajac je u problemu kako to isprezentirati. Upravo ove neke stvari koje sam ja sad navela, to jedan lik, dijete njegovo zagovara, znači na pjesmice, na vizualizaciju, da to sve opredmetimo, ušarenimo i tako će i nastati. A što vidjet ćete 21. rujna, da ne otkrivamo previše. A kad će se predstava igrati od 21. rujna, ali gdje će se predstava moći igrati? Hoće li biti fokusirana isključivo u Čirkolu ili će moći putovati? Ne, znači to je predstava mala forma, kako mi volimo nazivati, baš za putovanja. Mislim da će predstava biti idealna za prostorije, za učionice u školama, jer to je vrlo važno da se približimo djeci. Za vrtiće, za učionice. Naravno, predstavu ćete moći pogledati u Čirkolu, tada će 21. rujna biti službena premijera u 20 sati, ali bit će organizirane i neke jutarnje izvedbe. Pogledajmo samo dijelić proba za predstavu Prometna džungla. U ovom dijelu tata Vlado Plavac pokazuje svojoj djeci Ani i Roku kako će prvašićima objasniti pravila ponašanja na cesti. Dobar dan, djeci. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam policajac Vlado i danas ću vam govoriti o sigurnosti u prometu. Prema provedbama zakona, Zakon o sigurnosti prometa na cestama neophodno je za vaše kretanje odabrati najsigurniji put koji ne mora nužno biti i najkraći. Moramo mu pomoći. Da, prozor je. Niko zanzala je, malo plaša. Ali pogledaj ja. I dok vi gledate desno, sa druge strane može naći brzo vozilo i pum! Ako ovako bude priča prvašićima, oni će se oplašiti. Imam ideju. Da. Uopće nije bilo loša ovo sada. Ali, ajde da te probamo malo približiti djeci. Pravo si, hvala ti srce, sad ću malo bliže, dakle. Dok vi gledate desno... Ne, mislala sam približiti da te bolje razumiju. Malo manje tih tvojih dosadnih stručnih riječi, a malo više zabava. To nam treba, zabava. Osim što će predstave Teatra Naranča gostovati diljem Istre, za ovu godinu do obnove zgrade u Radićevoj 22 bit će gosti u zajednici Taljana Pula u Čirkolu. Nama je izuzetno drago da će nam Teatar Naranča biti podstanar, ajmo tako reći. Drago nam je da je u nama prepoznat prostor koji će moći opsluživati potrebe naših građana, jer u stvari o potrebama građana se radi. Naime, Teatar Naranča svoje sjedište ima u Dječjem kulturnom centru, ekspionirskom domu, koji će, nadamo se, godinu dana zasjeti u punom sjaju, što nas izuzetno veseli, ali eto, u ovom međuvremenu će nam Teatar Naranča biti dragi gost, inače su to naši prijatelji, s kojima imamo lijepu suradnju i vezano za Monte Libric, Pjukovna storija, gdje zaista svake godine uspijevamo uspostaviti kvalitetnu suradnju za program na talijanskom jeziku, što je nama od izuzetne važnosti. Tako da se veselimo da će pulska djeca pohoditi zajednicu Talijana, da će eto, Teatar Naranča imati svoje predstave na našoj velikoj sceni, ali isto tako i probe.
pa će i prostor zaživjeti nekim drugim načinom. Najčešće su to predstave za djecu nedjeljom, biti će zgodno i za roditelje koji će moći evo imati i moment okrijepe, možda prije ili poslije predstave sjesti na našoj terasi. U samom smo centru grada, nadamo se da će svima biti ugodno, mi ćemo se zaista truditi izaći u susret i djeci i roditeljima, pogotovo glumcima i cijeloj produkciji Teatra Naranča. Nadamo se da neće biti nikakvih poteškoća, a i ako ih bude, ćemo ih tijekom te godine dana gledati i predvladati. To je jedan od programa koji će se odvijati ovdje tijekom godine, s obzirom da ajmo reći 9. mjesec kreće nekako školska godina, kreću nekako programi. Što ćete vi ove godine imati sve ovdje u Čirkulu? Da li će ova terasa predivna i oživjeti neko vrijeme, vaša predivna scena, što će sve biti? Evo, mi smo sada pri kraju naše ljetne sezone koja je zaista bila izuzetno bogata. Više od 40 evenata na našoj terasi tijekom srpnja i kolovoza. Uveseljavali smo naše građane, ali i goste, naše članove. Bilo je zaista jako veselo za sve, za sva godišnja doba životna, ajmo ih tako nazvati. Ono što nas zaista veseli je da smo uspjeli pružiti sadržaje koji su zadovoljili i mlade, manje mlade, ali i treću životnu dob. S našim koncertima na terasi, pogotovo srijedom i četvrtkom, s našom grupom Val, sa našom grupom Muzičita. Vidim da su vrlo, vrlo aktivni naši penzioneri, koji su se nadaju da ćemo i tijekom zimskih mjeseci moći pružiti trenutke zabave. Plešu, zabavljaju se, to je nama izuzetno drago, tako da evo sad pri kraju ljetne sezone počinju aktivnosti, nazvali bismo ih redovne aktivnosti, naime nakon izbora koje smo imali u zajednici krajem 6. mjeseca, ovih dana ćemo krenuti sa prvim sastankom novo izabranog izvršnog odbora kojemu će prvi zadatak biti upravo taj osmišljavanje zimske sezone, znači sada do nove godine, da vidimo što ti naši mladi ljudi žele, kako vide zajednicu, koji su sadržaji kojima bismo obogatili osim onih naših standardnih koje već imamo. Tako da o planovima i točnim aktivnostima ćemo kroz koji tjedan. No, ono što nas zaista veseli je vrlo kvalitetna suradnja sa gradom Pula, vrlo kvalitetna suradnja sa našim najmoprimcem ovog našeg kafića Čirkula di Ćasete, koji u svom aranžmanu ostaje na džezu petkom, a mi ćemo s naše strane gledati obogatiti i druge sadržaje. Naravno, kreću naše radionice kreativne, naši tečajevi talijanskog jezika, aktivnosti del Centro Studi di Musica Classica, biti će mjesta i za dramske radionice na talijanskom jeziku, tako da zaista očekuju nas vrlo radni početak sezone, a sve kako bi naši članovi i naši građani mogli uživati u ovom prekrasnom prostoru. Evo, nećemo puno o programu koji ćete tek pripremiti, ali evo moram vas pitati, s obzirom da ste, ajmo reći, tu glavni za sve što se dešava, kojim smjerom vidite zajednicu Talijana, u kojem smjeru ide? Ono koje biste vi voljeli. Zajednica Talijana je krenula već dugi niz godina smjerom otvorenosti, smjerom pristupačnosti svim građanima grada Pule, i ono što mi želimo je da zajednica bude jedan dnevni boravak za sve građane ovoga grada. U samom smo centru grada, pristupačni na svaki način, od nedavno i osobama sa invaliditetom, obzirom na dvije postavljene podizne rampe. Svatko ovdje može pronaći svoj kutak i želimo da se svatko tko dođe osjeća ugodno. Ono što je vrlo važno je suradnja sa gradom Pula, sa svim institucijama grada.
Naravno, aktivnosti vezane uz dječji vrtić Rintintin, osnovnu školu Giuseppina Martinuzzi, srednju talijansku školu Dante Alighieri, sveučilište i cijelu instituciju, cijelu vertikalu školsku koja provodi program na talijanskom jeziku, ali nemamo zaboraviti i ostale udruge koje nam se rado pridružuju, s kojima rado radimo i s kojima kreiramo nove programe i nove aktivnosti. Znači, ono što je nama važno je otvorenost, je suživot i njegovanje tog suživota u našem gradu. Sve novosti Teatra Naranča možete pronaći na društvenim mrežama, a informacije doznati preko maila teatar.naranca@gmail.com ili na broju telefona 095 522205. Evo dakle, još jednom samo da podsjetimo naše gledatelje, svi koji su zainteresirani za dramsku, dramska će se odvijati u Šijani, blizu autobusnog kolodvora u zgradi koju zovemo zgrada Italuniona, a naš redoviti program i naše predstave moći ćete pogledati u Čirkolu, odnosno zajednici Italijana Pula. Dragi gledatelji, stigli smo na kraj večerašnje Zapadne strane. Hvala vam što ste bili u našem društvu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program TV Nova.